Rad nedjeljom većina hrvatskih građana prema anketama je protiv. Svi su obiteljski ljudi, svi imaju svoje obaveze, trebaju imati slobodno vrijeme. Nedjelja je trebalo biti dan za odmor, a poslodavci vjerojatno imaju drugo promišljanje. A kažem opet, sve to individualno, ko zavisi, gdje se ko zaposli, ko što radi, da li ste privatni sektor, da li radite vi kod privatnika. Protiv. Zašto? Nedjelja je za odmor. I dok građani većinom kažu nedjelja je dan za odmor, sindikati traže rad po mjeri čovjeka. I Saveza samostalnih sindikata Hrvatske taj termin vide kao odgovor na pad kvalitete radnih mjesta, degradaciju radničkih prava i demografsku krizu. Što se rada nedjeljom tiče... Sindikati su apsolutno za ograničavanje rada nedjeljom. Svagdje tamo gdje je to moguće, a u trgovini je to apsolutno moguće. Protiv je od prvog dana i udruga U ime obitelji. U Hrvatskoj postoji više od 130.000 trgovaca i trgovkinja koji su prisiljeni raditi nedjeljom. To su ljudi koji ovako i onako radi 6 dana u tjednu. To znači da ljudi koji ovako i onako imaju dug tjedan često moraju raditi i nedjeljom i najčešće su za to uopće nisu plaćeni. Iz ove udruge ističu potrebna je politička volja da vlada odluči dovesti do promjene. Isti oni lanci koji ovdje u Hrvatskoj rade nedjeljom, u Austriji ili Njemačkoj ne rade nedjeljom. Prema tome, jedan dio poslodavaca radi nedjeljom zato jer im je to besplatno ili mi je jeftino, a ne zato jer je to potrebno. I sindikati se pozivaju na europska iskustva. Istovremeno mi imamo niz zapadnoeuropskih zemalja koji imaju ograničen rad nedjeljom u trgovini, dakle radno vrijeme u trgovini, nije im ni za 1% pao niti BDP, niti su njihovi trgovački lanci za 1% izgubili išta na tome. Bitan je samo dobro organizirati radno vrijeme, a istovremeno i na neki način mijenjati klimu u Hrvatskoj. Iz sindikata upozoravaju, radnici iz sektora uslužnih djelatnosti često uz 8-satno radno vrijeme rade duže, a ne samo da se prekovremeni sati ne plaćaju, nego nisu niti evidentirani. Nego se koristi zloupotreba postojećih zakonskih mogućnosti da se to vodi kao neka ili preraspodjela ili nejednaki raspored radnog vremena, tako da u konačnosti radnik 2 puta kaže mora duže raditi, a istovremeno mu taj rad nije više plaćen. Iz sindikata su i za korak dalje, skraćivanje radnog vremena, time i radnog tjedna. Mora se početi razmišljati zbog 2 razloga. Dakle, jedan razlog je prije svega moguća nova gospodarska ekonomska kriza koja definitivno će sigurno zakačiti Hrvatsku. I s druge strane, ono što je isto tako vrlo važno da poslodavci moraju shvatiti, a usto i Vlada Republike Hrvatske, da radnik koji kraće radi može biti i produktivniji i zdraviji i naravno istovremeno i odraditi svoj posao u kraćem radnom vremenu, a da istovremeno znači taj dio bude, ne bude na štetu ni poslodavca niti radnika, nego da bude definitivno korist svi zajedno. I sindikati i građani slažu se u jednom, dok se i ako se zakon o trgovini ne promijeni, ako radnik radi nedjeljom i blagdanima, mora zato biti primjereno plaćen.